Da se vratimo na promociju tvoje pjesme, nove pjesme. Promociju si upriličio ove sedmice na simboličan datum, Dan zaljubljenih, kako ga mnogi doživljavaju i slave. Dakle, 14. februara, pjesma Opraštam ti, opet jedna lijepa ljubavna pjesma koju prati vrlo zanimljiv spot. Ti si u glavnoj ulozi kao izvođač. I da, mislim, vidi, Alco, ja te to moram pitati. Šta se desilo, pa Davor Ebner više nije član benda Regina, jer mnogi su se mijenjali, odlazili, dolazili, ti si uvijek tu bio, ali Davor se uvijek činio kao neko ko, ono, znaš, ono, on je nezamjenjiv. Evo, nastavili ste dalje, je li posrijedi čisto ono, neka profesionalna želja da se okušate u nekim solo vodama? Pa ja ti mogu reći onaj za sebe. Kao što sam tada, te 2006. godine, ga oteo od te njegove želje da radi solo karijeru, ovaj put nisam htio. Znaš, ako neko ima skoro 50 godina, jeli, i to ima potrebu da to radi, pa zašto? Mislim, kako? Nek proba, nek radi, nek ostvari svoj san, nek ostvari svoje želje. Znaš, nisu moje pjesme Bogom dane. Moje pjesme su, pjevaću i ja, pjevaće ih on, pjevaće i neko treći, publika će da ih voli ili manje da ih voli. Da. Ali nije važno, ja sam pobornik te teze da čovjeku zaista u životu ne treba ništa braniti. Pusti svakoga da živi svoj stvar i da mu bude lijepo. Jer ne živimo, nismo, ima ona pjesma od Ina i Merlina, nije čovjek kornjača, mislim, prosto ne možeš da onaj, treba sanjati svoje snove. Ja sam ga čak i podržao u svemu tome, nisam ja rekao. To je divno, moram ti reći, to je divno. Pa mislim, da li je divno, ja sam tako se osjećao, nisam zaista rekao ni jednu ružnu riječ. Potrudio sam se da u mom studiju radim pjesme da prilagodim mom vokalu. Imam priliku da to i snimim, pa da neki drugi ljudi dođu da čuju, da mi kažu mišljenje. Jer ja nisam u startu bio zadovoljan svojim glasom, ali kako sam to malo počeo da vježbam, onda je to počelo da zvuči kako treba. I tako da sad tu nema nikakvog problema. Davor ima svoju karijeru, grupa Regina nastavlja tamo gdje je stala, jer svaki album je iz početka. Svaki album je nešto novo, nove pjesme, nova publika i ona stara će reći ovo mi se više sviđalo ili mi se manje sviđalo, ali uvijek su to neke nove pjesme i novi ljudi. Tako je. I ti ćeš, upravo se vraćam na ovu pjesmu čiji spot gledamo, dakle, Opraštam ti. Ovom pjesmom si najavio i album, jel da? Da. Koji će izaći kad, jel to, jel glupo više planirati, jel nam korona dozvoljava da planiramo, odnosno pa ja mislim da nam se to više reći da s tom koronom, ono je stvarno bio užas. Ne, rekao, jel nas to naučilo da ne možemo planirati baš nešto predugo ili ne, imaš zacrtan datum? Pa imam zacrtan ovu godinu, ono što znam da ćemo vrlo brzo u narednih par mjeseci dobiti spot za pjesmu Dobro je. Za razliku od pjesme Opraštam ti, koja je onako prava balada grupe Regina, Opraštam ti je malo brža pjesma, taj neki walking ritam ima. Vidite što će biti jako zanimljivo. I album, znači da li maxi, single ili album su sigurni do kraja godine, a u junu mjesecu spremamo u Sarajevu jedan projekat, namjerno govorim projekat, jer nije samo naš koncert. Jedno sublimiranje naše karijere i naših pjesama u jednom potpuno novom izdanju. Hey, hey.